Ono što smo rekli u uvodu, možda ćemo koji put onako zamucuti, zastajati i na neki način ostati bez kontinuiteta riječi. Zašto? Jer nismo baš imali prilike vidjeti prvo trenera koji spušta glavu, koji nije mogao vjerovati što mu se događa, ali ajmo, rastanak sa Istrom bio je neminovnost. Kako si ti to sve skupa doživio? Vidjeli smo i neke naslovnice u kojima je i obitelj na neki način malo to šokantno proživjela. Pa gledajte, ja bih prije svega usporedio dvije stvari. Prva je, prije nekoliko dana smo vidjeli jedan prilog o nogometnom klubu Rijeka i nakon toga smo vidjeli prilog o bizarnosti koja se desila na utakmici Dinamo Istra. Naime, NK Rijeka je vjerovatni prvak Hrvatske i u toj priči smo vidjeli zapravo kako stvari funkcioniraju hijerarhijski. Taj klub je ustrojen tako da je tamo jedna vrlo ozbiljna, jaka uprava koja je na čelu kluba. Nakon toga imamo trenera koji ima već dugi kontinuitet i u konačnici su neposredni proizvođači cijele priče igrači. S druge strane, vidjeli smo jednu bizarnu situaciju, jedan događaj koji je nesvakidašnji, koji je praktično presedan u Hrvatskoj nogometu ligi, nezabilježen. Ali u sportu generalno. Ali generalno u sportu, što je definitivno jedna pojava koju bi svako trebao osuditi. Mario, s obzirom upravo zbog istine, Sport nedjeljom je tu da bi na neki način i educirao, ukazao u krajnjoj liniji na sve ono što se događalo radi ovih mladih ljudi koji su u studiju kako se treba ili ne treba ponašati na sportskom nogometnom travnjaku. Pokušat ćemo vidjeti i jednu i drugu stranu, bar pokušat dobiti nekakvu sliku da vidimo što je u stvari sve to skupa bilo, zašto se to dogodilo i koji su stvarni razlozi, je li baš to tako bilo, pa takav povod da se napravi takav performans, rekli bi to tako. O čemu se zapravo radi? Ajmo kratko samo pogledati tu sliku pa ćemo je komentirati. Dakle, igralo se predzadnje kolo prve Hrvatske nogometne lige i sad režija će to pustiti. Da vidimo između Dinama Istre, pred sam početak istreni igrači prvih 11 i naravno igrači sa klupe došli su do aut linije blizu klupe trenera Marija Tota, svog trenera, i okrenuli mu leđa. Naravno, nisam osobno u jednom trenutku vidio sliku, vidio sam ovu sliku. Mario, kad si spustio glavu, otišle su te misli, u principu sve si znao. Jesu li možda u ovim trenucima ovi tvoji pomoćnici znali šta će se dogoditi? Ne znam da li su znali, vjerujem da nisu. Ovo je nešto što je nedopustivo da se desi na nogometnim travnjacima i u bilo kojim sportskim terenima. Naime, po dolasku u klub, a to je bilo prije 5 mjeseci, ja sam dobio jasan naputak što se od mene traži u ovoj sezoni. Svi ti ciljevi su bili apsolutno ispunjeni. Dakle, klub je nakon niza teških sezona i borbe za opstanak ovu sezonu odradio na pravi način i prije... Dolazili ste u situaciju da se borite za 5. 6. mjesto. 10 kola prije kraja već je bilo osiguran opstanak i to je jedan od boljih rezultata u povijesti nogometnog kluba Istra u HNL-u. Također, zahtjev mi je bio kad sam dolazio u mome ugovoru da ekipa mora pokazivati napredak na planu igre, što je apsolutno bilo vidljivo u ovom dijelu sezone. I to su čak i najveći kroničari sportskih zbivanja u Puli rekli. Zadnji cilj koji sam ja trebao ispuniti je, koji je stajao u mome ugovoru, a to je da kroz sezonu probam doći u situaciju da mladim igračima damo što veću priliku kako bi se oni filtrirali u seniorski pogon i kako bi se vidjela fluktuacija ulaska mladih iz omladinske škole u prvu momčad. I jesu li to znali sami igrači, kakav je plan? Ili vi pričate u slačionici? Gledajte, igrači su tu da igraju, a vlasnici kluba i treneri su tu da odrađuju posao za koji su plaćeni. Vlasnik ima svoje planove. Jedan od tih planova, kao što sam rekao, je i taj zadnji dio priče. Međutim, evo, u jednom trenutku sezone došlo je do prijepora koji je očito bio prevelik, ali opet ponavljam, igrači su ti koji moraju apsolutno biti na liniji onih koji su im nadređeni i oni moraju raditi svoj posao. To je jasno. Sve je bilo ok, tamo negdje navodno do utakmice sa Lokomotivom koju ste izgubili.
I onda šta se u stvari dogodilo? Igrači kažu da je u stvari ta bila utakmica nekakva prelomnica. Što se dogodilo na toj utakmici? Da si navodno rekao nakon utakmice da je bilo sve ok. Dan poslije u novinama izašlo da to baš nije bilo sve ok, pa da su se oni negdje onako malo našli uvrijeđeni, kao ne postoji konzistentnost u trenerovom mišljenju. Bez obzira, ne bih ulazio u najsitnije detalje cijele priče, jer je bespredmetno pričati uopće o bilo kakvim razgovorima nakon ovakvog performansa koji je jednostavno nedopustiv, sportski nedopustiv. Jednostavno nije bilo nikakvog razloga da se takva jedna scena napravi. Na kraju krajeva, ovom scenom koju smo vidjeli, a koju su osudili svi koji imalo razumiju sport, a i oni koji ne, tu je prvo oskrnavljeno dostojanstvo jednog sportaša, čovjeka, na kraju krajeva njihovog legitimnog trenera u tome momentu. Druga stvar je, malo je oskrnavljeni imidž HNL-a, jer ova priča i slika je obišla svijet. I na kraju krajeva mislim da se i naša trenerska struka može zabrinuti, jer ovakve stvari jednostavno se više ne bi smjele nikada ponoviti. Da, dobro. Da, publika. Moram priznati da ovako kao nepristanoj osobi koja ne navija za Istru i ne navija niti za Rocija, niti Paratskog, niti Vanju Ivešu, niti za Marija Tota, nije mi jasno da koji onda mora biti povod da igrač napravi ovo o čemu niko možda nije, pa u krajnjoj liniji ne dođeš na trening ili tražiš sastanak sa upravom. Oni su danas u jednom trenutku, u stvari odmah da budemo jasni, režija, ajde idemo mi ipak pripremiti ono što smo mi pripremili. Tražili smo kontakt s nogometašima Istre, dakle od Vanje Iveše, od Gorana Rocea i pomozi mi Tina Gorana Paratskoga. Da. Dečki su najprije rekli da nema problema, a onda su rekli da, ipak ne. Evo ga, ovo je prepiska našeg razgovora. Možemo li dobiti izjavu? Čekaj da vidim sa Ivešom, kaže Paratski. Smijemo li uopće? Škakljivo je to sve. Je. Evo, ok, i onda ide ovo veliki prepiska. Paratski kaže, evo, neće Iveša ništa pričat, ne bi nija, ako ne žele stari igrači. Gazda je rekao da ne dajemo izjave, a mislio sam da Roce to napravi pošto je kapetan, a sad i on kaže da ne bi. Ma možeš slobodno reći da mi ne želimo davati nikakve izjave na tu temu, da je to i za nas završena priča i da sve što želimo je da se u miru pripremamo za utakmicu protiv Splita. Možemo li tu izjavu barem snimiti tonski? Oni su rekli, odnosno Paratski je bio glasnogovornik, kaže dečki da ne bi ni to. Dakle, pokušali smo dobiti ovu drugu stranu, jer Sport nedjeljom je objektivna emisija, da čujemo što kažu igrači. Evo, igrači se jedan put povukli, a vidimo danas nisu dali izjave za emisiju koja se gleda u cijeloj Hrvatskoj, dakle, glasno i jasno, ali dali su lokalnom mediju, tiskanome, gdje je upravo Goran Roce izjavio da je to samo bila taj performans, namjera i nakana time ukazati da se nešto dobro ne radi. Mislim da se dečki polako posipaju pepelom nakon svega ovoga, ali Mario, nemoguće mi zvuči da napraviš ovako jednu idiotariju, možemo to tako kazati, na travnjaku, a da je razlog izmjena jednog ili dva igrača ili odluka uprave. Ako su okrenuli leđa tebi, onda su okrenuli leđa i upravi. Vrlo je jasno to. Mislim da kad se ide kronološki logikom tom kojom ste sada govorili, mislim da ste dali i odgovor. Ovdje se kaže da je ova priča za njih završena. Međutim, ta priča ne bi smjela biti završena, bez obzira što sam ja otišao iz nogometnog kluba Istra, jer ovdje među nama sjede mladi sportaši. Vi ste završili fakultet kao i ja. Mi smo edukatori, obadvojica i pedagozi. I ova priča nikako ne bi smjela biti bačena po tepih, jer takav presedan koji se desio je nešto što moramo svi osuditi. Ovdje su, kažem, mladi sportaši koji će vrlo brzo biti profesionalci i potrebno je... I potrebno je da oni u ovom momentu, kada su još mladi i kada imaju vremena doći na scenu, da znaju da je autoritet njihov nadređeni, da iznad nadređenog ima vlasnik kluba koji će
kreirati svoju politiku, a mi smo svi ovdje da provodimo tu politiku. Što je rekao Glover? I ne samo Glover. Dio udjela u vlasništvu Istra ima i sam grad. Kako se grad ili je grad zaokuplje, naravno, predizbornom pričom, pa ih to sad nije baš toliko dirnulo, ali što je rekao Glover nakon što ste se sastali? Jesi mu Mario rekao, pa dobro, ja sam provodio ono što smo se dogovorili, što su upravi rekli? Evo, ja ću vam reći točno i završno o ovoj temi koja je gdje ne stoji jedna strana priče koja je zapravo nejasna. Naime, onog trenutka kada je došla peticija igrača da ja ne uđem u autobus, nije istina da sam izbačen, nisam ni bio u tom autobusu, ja sam ostao sačekao svoga vlasnika i obavio s njim razgovor. Na tom sastanku s njim, on mi je decidirano rekao da ja moram ići u Zagreb i da će se sutra po dolasku, da je on upoznat sa cijelom pričom i da će se sutra po dolasku iz Zagreba nakon utakmice on obračunati sa kolovođama ovog pothvata. On tada još nije znao da će se desiti ovaj nesvakidašnji performans. Međutim, danas, odnosno sutra dan nakon utakmice, ne znam šta se trebalo desiti, ja sam dobio otkaz. A taj performans koji osudila sva javnost i cijeli svijet ostao je pod tepihom. Da, ali rekli bi onda da je to jedna klasična, jedna nogometna, nažalost, sada priča u Hrvatskoj u kojoj je lakše maknuti jednog čovjeka sa svim svojim prednostima i manama, ali nego maknuti 15 igrača. Ali sad pitam ovako te momke ili te sportaše, koga oni misle da će, ko će njih trenirati u sljedećoj sezoni? Ko želi doći na klupu Istre u kojemu, eto tako, Ako je to istina, ali tražili smo istinu od igrača Rijeke, oni su to odbili. Najprije bi, pa ne bi, pa stariji. Istre, što sam rekao? Lapsus. Dobro, lapsus. Istre, da dam odgovor od starijih, najprije hoće, pa neće. Uglavnom, oni su se zakamuflirali iza službenog stava da ne žele davati izjave. To je za njih završena priča. Ko želi doći na klupu sada Istre u ovom trenutku? To meni nije jasno. Gledajte. Ako je to tako, ako će se svaki put, šta je sljedeće, kakav bi trebao biti sljedeći performans, onda će raditi nekakve salte unazad i ispred ovoga treneru mahati crvenom maramicom ispred. Mislim, ovo sve pričamo samo zbog jednog razloga, ne zbog Marija Tota, nego jednostavno da dečki koji se bave sportom bave se dodavanjem, primanjem, zabijanjem golova, obranama, zadovoljavanjem navijača, a ne klaunovskim ispadima. Moramo biti takvi. Definitivno. Mislim da će onaj sljedeći koji bude dolazio u NK Istru biti suočen sa određenim pitanjima prije samog dolaska. Na kraju krajeva, mnogi treneri svijeta, jer danas je stvar globalna, ta slika koja je obišla cijeli svijet, viđena u Kini, Americi, Kanadi, svim zemljama Europe. Ali to je morao i gazda razmišljati kakav će biti njegov imidž. Meni nije onda jasan i Glover u krajnjoj liniji, pa i grad Pula iz svega toga. Ali dobro, to nije sad više tvoj posao. U skladu sa onom serijom koju često gledamo na televiziji, lud, zbunjen, normalan. Ovdje se ne zna ni ko je lud, ni ko je zbunjen, ali čini mi se da nije normalno da nakon što sam ja dobio jasan signal da odlazim u Zagreb voditi momčad, dobio najzelenije svjetlo da će se sutra nakon povratka obračunati sa onim koji su napravili ovaj cirkus. Međutim, po dolasku sam ja dobio otkaz. Dakle, možete sami zaključiti. Jasno. 01 prebroj za Zarev 668-1-668-668-1-666. Brojevi su telefona u režiji. Možete nazvati i komentirati, evo, ako želite na neki način i ovaj slučaj, kako ste vi to doživjeli, je li smatrate da je to sportski napravljeno ili podržavate možda igrače u toj cijeloj priči. Ali reci mi samo, je li u Istri redovito idu plaće? Vrlo redovito. Vrlo redovito. Fino. Možemo li, Mario, sada ovako da nekako zatvorimo tu priču, jer ne bih želio da baš cijeli razgovor protekne u temi ovoga što se dogodilo. Je li, gdje je tvoja pogreška? Za ljubav, za sve treba dvoje. Gdje si pogriješio, gdje sad znaš što si napravio krivo? Da ne bude s jedne strane igrači kažu Mario je dvoličan, da Mario kaže, ne znam, igrači nisu korektni, da Glover kaže ja sam htio biti veliki guru, ali nisam uspio. Evo, ja bih vam odgovorio na ovaj način. U jednom klubu, u jednoj hijerarhiji jednog kluba postoji vlasnik ili gazda kluba koji ima svoje planove, ciljeve i ideje. Dobro, to postoji jasno. Trener koji treba izvršavati te ideje, njegove planove i ideje, i postoji igrači koji su neposredni proizvođači i koji imaju samo jedan način da pokažu što znaju, a to je na terenu sa svojim performansom.
Ovaj performans nije nogometni performans. Da, definitivno se slažemo. Dok budemo malo gledali kadrove našeg stadiona u Puli, kakva je budućnost po tebi, Mario, Istre? Pa gledajte, očito je da od samog dolaska američkih investitora u klub, da su problemi veliki. Nikako ne uspjeva riješiti situacija. Puno je tu nekih stvari koje nisu dobre. I ja ću apostrofirati jednog od najvećih sportaša svih vremena Hrvatske, Krešimira Ćosića, pokojnog, koji je u jednom momentu kada je dobio otkaz u jednom klubu, rekao: ja o košarci znam sve, a o zakulisnim igrama ne znam ništa.